Završnica sezona je pred nama, a samim time nam i Liga prvaka dolazi blizu svog kraja. Polufinalne večeri u utorak otvaraju Real Madrid i Manchester City u reprizi prošlosezonskog polufinala, a nama preostaje vidjeti hoće li biti i približno uzbudljivo kao lani. Ove grafove ekipa smo u posljednje vrijeme često viđali, te se nema potrebe ponovno zadržavati previše na njima, ali vrijedi spomenuti nedavne rezultate. S Realove strane u posljednje tri utakmice to znači 8 primljenih pogodaka, po 2 u porazu od Sociedada i pobjedi protiv Almerije, ali i 4 primljena protiv Girone, odnosno Valentina Castellanosa. Naravno, uz teško dostižnu Barcelonu na tablici, te finale Kupa Kralja i Ligu prvaka, postoji dobra šansa da je tu riječ i o doziranju napora. S druge strane, riječ o doziranju sigurno ne možemo tražiti kod Citya, koji je tek pobjedom u međusobnom ogledu preskočio dotad vodeći Arsenal. U trenutku snimanja mog videa igraju protiv Leeds Uniteda, a uoči te utakmice zaredili su sa 14 pobjeda u posljednjih 15 utakmica, uz jedan jedini remi, onaj uzvratu protiv Bayerna na Allianz Areni. Ako taj uzorak proširimo da potražimo zadnji poraz, to je bilo prije 20 utakmica, još tamo 5. veljače na gostovanju kod Tottenhama. Od tada su svi natjecanjima na preko 3 gola po utakmici, a da primaju tek malo više od svaku drugu utakmicu, dok u tom razdoblju ni od koga nisu primili više od jednog pogotka. A na putu su igrali 2 puta s Arsenalom, Leipzigom i Bayernom, uz još susrete sa Liverpoolom i Newcastlom. Ako se sjetimo početka sezone, a i standardnog izgleda i formacije na koju nas je Pep Guardiola navikao kod svog Citya, onda pričamo o 4-3-3, formaciji koju su koristili tijekom 20 utakmica ove sezone. No osim nje, City je istrčavao još 5 formacija, nekim sličnima, a nekima ne. Nešto što u posljednje vrijeme prevladava je sustav s 3 igrača u zadnjoj liniji, 2 zadnja vezna, četvorkom ispred njih i usamljenim centralnim napadačom. O tome smo već nešto ranije govorili u podcastima, ali i to je formacija u kojoj se Stonesu dala uloga u veznom redu, s koje se on vraća u posljednju liniju. Tračak neizvjesnosti o odabiru formacije nam ostavlja činjenica da je nedavni dvoboj s Arsenalom City izašao u 4-3-3, ali s dosta varijacija na tu temu, gdje je De Bruyne često bio odmah uz Holanda. Karim Benzema je s golgeterske strane proradio u travnju, te je upisao 3 hat-trika, ali za Real bi u ovoj utakmici utjecaj Viniciusa juniora mogao biti presudan, a po mene ide ni njemu baš loše. Zadnji put kada na utakmici nije upisao gol ili asistenciju je bilo u Barcelone, još tamo 19. ožujka. Od tog trenutka igrao je 8 utakmica za Real, upisao 8 asistencija i pridodao još 3 pogotka. Znamo koliko je opasan s loptom u nogama i koliko može nereda kroz dribling napraviti suparničkoj obrani, te ostaje pitanje kako će se City suprotstaviti takvoj opasnosti. Jedno od rješenja je zasigurno Kyle Walker, koji u prošlosezonskom izdanju nije bio u potpunosti spreman, a trenuci kada nije bio na terenu jasno su se osjećali. Njegov graf pokazuje koliko Pepovi defenzivci moraju sudjelovati u prvoj fazi distribucije i prijenosu lopte u završnu trećinu terena, ali i koliko nema previše zadaća u samoj završnici. No ono što je bitnije iz perspektive ove utakmice je njegova defenziva. Brojke u igri 1-1 čuvanju driblera su mu katastrofalne, ali velik dio njegovih kvaliteta je upravo sprječavanje da dođe do tih situacija, uspješno koristeći brzinu i snagu koju ima. Odgovor na pitanje hoće li se Pep odlučiti za takvo rješenje ili bi se za problem zvani Vinicius mogao okrenuti nekom timskom rješenju, a i na brojna druga pitanja odgovor u taktičkom dijelu će nam pokušati dati Miho. Manchester City je redovan sudionik naše rubrike Utakmica tjedna. Do sad, u 25 epizoda koje smo snimili, smo ih imali 4 puta. Međutim, Real je još češći. U 25 epizoda oni su bili gosti 5 puta. Dakle, riječ je o dvije momčadi koje jako dobro poznajemo. Dvije momčadi koje su sami vrh europskog nogometa i o kojima se zapravo non stop priče. I ni Carlo Ancelotti ni Pep Guardiola nemaju čime puno iznenaditi. S jedne strane, točno znamo kako će Real Madrid igrati. Znamo čak i formaciju. Ancelotti će posložiti svoju momčad u 4-3-3. Zadnji put u jako bitnoj utakmici četvrtfinala Lige prvaka nije imao lijevog beka. Mendy je bio ozlijeđen, on se odlučio spustiti na tu poziciju Kamavingu, ali je zadržao strukturu, zadržao je četvoricu u zadnjoj liniji, zadržao je 3 usko postavljena veznjaka, 2 krila i Benzemu u napadu. Znači, to je ono na što možemo računati kod Reala, to je ono što Real karakterizira i to je ono što je zapravo standard. S druge strane, znamo i kako će Pep Guardiola igrati. Znamo da će imati loptu, da će dominirati posjedom, da će pokušati graditi napade. Ono što je tu malo manje izgledno je kakva će točno formacija biti. U zadnje vrijeme Pep Guardiola igra s trojicom u zadnjoj liniji. Dobar dio tu
otpada na nedostatak klasičnih bekova, nedostatak lijevog beka gdje nisu više ni Zinčenko, ni Joao Cancelo nisu tu, tako da kombinira sa trojicom stopera i dva zadnja vezna, znači jedan je Rodri, a drugi je stoper, John Stones kojeg diže gore, ima tu 3-2 strukturu u otvaranju igre, ima dvije desetke koje se otvaraju u ovim međuprostorima, koje se otvaraju u lijevom i desnom half space-u, De Bruyne i kogod s druge strane bude, često je to Ilkay Gundogan, ali može biti i Phil Foden i Bernardo Silva, može biti različiti kombinacija, ali oni tvore taj kvadrat u sredini, tvore taj nekakav četverokut gdje između sebe mogu zatvarati trokute kako im padne na pamet. Dva klasična krila koja drže širinu, čak i kad je Bernardo Silva igrao na tom desnom krilu, imao je zadatak razvući obranu, biti pozicioniran uz samu out liniju i Erling Haaland na vrhu, Erling Haaland koji napada dubinu, koji se ne nudi toliko tu među prostoru, zato i postoje te dvije desetke, nego je njegovo da napada dubinu, da bude opasan u kaznenom prostoru. Ove dvije momčadi su se susrele i prošle sezone. I ove dvije momčadi su odigrale jednu od najboljih utakmica koje smo mogli gledati zadnjih godina. Odigrale su dvomeč u kojem je zapravo City dominirao veći dio, zapravo cijelog dvomeča. Od 180 minuta City je dominirao recimo 160. Ali tih 10 minuta u prvoj utakmici i 10 minuta u drugoj utakmici je bilo dovoljno Real Madridu da izbori produžetke, da izbori tih dodatnih 30 minuta i da u tom produžetku napravi taj odlučujući korak i da pobjedi City. Ono što je bio ključ te utakmice je bio zapravo ozljeda Walkera. Ono što znamo kod Real Madrida je da oni nemaju problema braniti se na svojoj polovici. Znači, povući se, onemogućiti suparnicima ovu opasnu zonu, ovu tu zonu ispred kaznenog prostora, odakle se najviše dodavanja u završnicu šalje. Oni to jako dobro brane. Kroos i Modrić drže tu vrlo usko. Zadnji vezni, prije to bio Casemiro, sad ću Ameni, Kamavinga, to jako dobro kontroliraju, znači tu su dosta kompaktni, zajedno sa stoperima ne daju taj prostor tu. Suparnici imaju ta dva krila, pokušavaju razvući zadnju liniju, ali oni jako dobro imaju ta pomicanja, jako dobro se pomiču prema strani gdje je lopta i praktički ovaj igrač na suprotnoj strani je manje više neopasan, jer Real ima to samopouzdanje da zna da niko ne može protiv njih zapravo prebaciti tu loptu dovoljno brzo, ne može razigrati kroz ove centralne prostore, ne može doći u situaciju da brzim protokom lopte dođe tu na ovu stranu i uspije iskoristiti. Jednostavno vjeruju u svoje sposobnosti da zatvore suparnika u duelima 1-1, da budu bolji i da oduzmu tu loptu. Kad oduzmu loptu, ona ide na Benzemu. Benzema je prima, zadržava i odigrava najčešće na lijevo krilo gdje napada Vinicius. Ali sad igra nešto vrlo slično. Onog trenutka kad Manchester City izgubi loptu, John Stone se spušta u zadnju liniju, postaje ponovo stoper, Ake preuzima tu poziciju lijevog beka, a Kanji je preuzimao poziciju desnog beka. U zadnjoj utakmici protiv Arsenala smo vidjeli da je na desnom beku tom bio Kyle Walker, tako da tu ima više opcija i ponovo dolazi u formaciju sa 4 nazad. Ono, kažem, gdje Manchester City prošle godine bio jako uspješan je u zatvaranju Viniciusa sa Kyle Walkerom. Kyle Walker ima brzinu, jako dobro pokriva dubine, jedan je od najboljih obrambenih igrača za pokrivanje tranzicije. I Real je jako dobro tu kontrolirao poziciju dok je on bio u igri. U trenucima kad je on izašao iz igre, kad je bio ozlijeđen, Real je tu dolazio u šanse. Znamo kako je onaj prolazak Viniciusa utjecao na utakmicu, kako je vratio Real u igru.
I to je ono gdje trebamo obratiti pozornost na ovoj utakmici. Trebamo pogledati koliko će dobro braniti, koliko će dobro Manchester City braniti Viniciusa na otvorenom prostoru. Kako će ta spuštanje John Stonesa, kako će to utjecati na Benzemu? Hoće li odmah on se priključivati Benzemi, a onda se Ruben Dias povlačiti u dubinu, ili će Ruben Dias iskakati, a on će se vraćati kao obično, pokrivati mu leđa? Hoće li ostati tu u sredini, jer Real Madrid zapravo nema desetku, nema nekoga koji je tu u tom ključnom, ajmo reći, koridoru, koji tu gdje Stones i Rodri patroliraju. Ni Modrić, ni Kroos nemaju naviku tu se dizati i tu primati loptu. Jedan i drugi primaju loptu nešto dublje, pa je onda iznose gore. Pa polako dolaze, a puštaju Benzemi da tu uvlači se, da dolazi, prilazi po loptu sa sobom, izvlači stopera i onda krilni igrači napadaju dubinu. Ako Manchester City uspije iskontrolirati Benzemu i ako uspije iskontrolirati krila koja napadaju dubinu u prvom planu Viniciusa, koji je najopasniji u tom segmentu, onda ima šanse biti stabilan onako kako je bio u većem dijelu prošlogodišnjeg dvomeća, ima šansu obraniti se. Što se tiče napada, rekli smo, Real jako gusto stoji tu, ima stopere koji su mobilni, koji se jako dobro pomiču lijevo i desno, ima tu veznu liniju koja je kompaktna. Znamo da Haaland ne dolazi tu. On ne pokušava primiti loptu u ovoj tu zoni, njegovo je da napada dubinu, njegovo je pokušava biti opasan na lopte koje dolaze iza leđa zadnje linije. Tog prostora protiv Reala nema baš puno, tog prostora ne može se baš iskorištavati, a te desetke će morati Kevin De Bruyne, Bernardo Silva, Phil Foden, Ilkay Gundogan će morati tražiti prostor i otvarati prostor jedan drugome kako bi uspjeli nekako načeti tu kompaktnost u veznoj liniji. To je druga stvar koju moramo obratiti pozornost, koliko će Manchester City uspješno otvarati prostor ispred zadnje linije, koliko će uspješno razdvajati Modrića i Krosa od tog klasičnog zadnjeg veznog Čuamenija, Kamavinga, koga god Ancelotti postavi. Ono što bi također moglo biti odlučujuće je činjenica da Real ima samopouzdanje. Real je prošle godine pokazao da protiv ovakvog Citya, protiv Citya koji možda igrao i još bolje, nije imao Haalanda kao tu očitu opasnost, ali je igrao timski, igrao jako, jako dobar nogomet. Možda i najbolji u cijeloj toj eri Pepa Guardiole u Cityju. Oni su pokazali da imaju mentalnu snagu, da ne moraju igrati al pari s njima, da ne moraju se naganjati svih 180 minuta, nego da je tih 20 minuta sasvim dovoljno da prođu. To znaju oni, to zna City, a ostaje nam vidjeti kako će se razvijati prva utakmica i kako će točno se razviti ove dvije ključne stvari. Tranzicija preko Viniciusa i prostor desetke koji Real Madrid igra. Dok si u igri. PSK Casino.